govornik je bio ekspert na Haškom sudu, ali u Hrvatskoj u suđenjima za ratne zločine. Gospodin Josip Juročević, profesor doktor znanosti, povjesničar, publicist. Evo, poštovane gospođe i poštovana gospodo, ja vas također pozdravljam i zahvaljujem što ste u puno većem broju nego prošle godine došli na ovaj važni, rekao bih, civilizacijski, ali i hrvatski skup. Ja ću nakon dvoje sjajnih govornika, s razlogom, jedan je gradonačelnik Vukovara i čuli ste taj krik, politički, javni, upomoć koji je potreban u Vukovaru. Drugo, dramatično svjedočenje čovjeka koji je duboko zaronio ono što se događa sa njime, ali i istragi vezano za zločin na Ovčari. Ja ću govoriti o tri stvari na vrlo kratak način, jer da ne iscrpljujem vaše vrijeme i vaše strpljenje. Jedna stvar je zapravo što je Ovčar. Uvijek u povijesti, u raznim razdobljima, zajednicama postoje neke razdjelnice koje su simboličke i praktične, koje se pretvaraju u jedan opće društveni test. U Hrvatskoj, za razdoblje herojskog doba hrvatske povijesti, to je nastanak i uspostava samostalne hrvatske države, Vukovar 91. u svakom pogledu je simbolički test ili identitetska vrijednost suvremene demokratske Hrvatske. Unutar Vukovara posebno mjesto, civilizacijsko mjesto, civilizacijski test predstavlja upravo Ovčara. Ljudska povijest ne pamti takvoga zločina kao što se dogodio na Ovčari. Dakle, 270, približno još uvijek se ne zna konačan broj, ranjenika i bolničkog osoblja izvedeno iz bolnice i likvidirano, pogubljeno na najokrutniji, najmonstruozniji način. Čuli ste već da jedan takav zločin, kao i sve što se događalo, ne može se događati od neobrazovanih ili nepripremljenih ili na mah osoba. Iza cijele srbijanske oružane agresije stoji jedan multiinstitucijski agresorski sustav kojim je na čelu akademija, dakle Srpska akademija znanosti i umjetnosti, i do zadnje institucije u Srbiji trajala je ta priprema za tu agresiju. Tko se nije htio uključiti u tu agresiju bio je eliminiran već prije 90. godine. Sve činjenice o tome su zapravo znanstveno istražene i u Hrvatskoj, ali i od znanstvenika u Srbiji. Isto tako, dokumentirano je strahovito puno toga za sve, pa i za Ovčaru, a najviše... 2000. dovolili smo ga u Hrvatskom na znanstveni simpoziji da o tome govori, isto je tako prikazao videozapise. To je bio javni događaj u Europskom domu, na koji su hrvatske institucije reagirale, znademo kako. To je dakle druga razina zainteresiranih da se ne pokaže kapitulacija međunarodnih, humanitarnih, sigurnosnih, a da ne govorim političkih institucija. I dakle i oni su zainteresirani da se to sve ne sazna i da se ne sazna naravno da sve što se događalo nije prva odgovorna, dakle, niti general štab kao što smo čuli. Dakle, sve su to bili, dakle, vojska i izvršitelj političkih odluka. Odgovorna je država Srbija. Dakle, ako se to ne odrazumijeva, ako se od toga ne krene, ako se to zamuti, onda se muti i sve do zadnje razine likvidatora koji su odgovorni, ali oni su zadnji na listi. I tu je greška. A osnovna greška nalazi se, i to je ključno, dakle, na trećoj točci, a to je institucije Republike Hrvatske. Čuli smo već riječ koju ja vrlo često sa puno prava argumenata ponavljam, a i u znanstvenim radovima pišem. Dakle, u Hrvatskoj se najjednostavnije po pravnim, politološkim, socijalnim kriterijima može reći da se događa jedna sustavna veleizdaja, koja nije vezana za jednu političku stranku, vezana je, dakle, za oligarhiju i njenu pozadinu koja vlada Hrvatskom. Da ne bih duljio, navešću samo nekoliko ključnih simboličkih točaka, a onda bih mogao danima govoriti znanstvene argumente, dokumentirati cijeli niz, dakle, do mikrorazine upravljačke piramide u Hrvatskoj. Tako se to događa. Dakle, prvo valja reći da se prvi abolicijski zakon dogodio u kolovozu
dakle donio ga je Hrvatski sabor, tada novo izabrani sabor po novome ustavu. Dakle, taj sabor je jedna od prvih odluka je bila, dakle, prvi skandalozni abolicijski zakon, koji je bio podloga da se ratni zločini koji su utvrđeni, istraživani, dokumentirani, sukladno političkim trgovinama sa svim zainteresiranima, dakle da se pretvore u takozvanu oružanu pobunu i automatski aboliraju, što znači da se nisu dogodili. Dakle, to je odluka, politička odluka najvišeg tijela vlasti u Republici Hrvatskoj. Druga kapitulacija ili veleizdaja odla se 1996. godine. Tada je opet Hrvatski sabor donio protuustavni takozvani zakon o suradnji sa Haškim sudom. Tada je, ponovit ću to sam rekao i prošle godine, saborski zastupnik, vrsni pravnik Ivan Gabelica podnio ustavnu tužbu protiv toga zakona. Na ustavnu tužbu, da bi stvari bile režirane do kraja, odgovorilo se 21 godinu kasnije, da vidite što je Ustavni sud u Republici Hrvatskoj. Dakle, za tu kapitalnu tužbu, 21 godinu kasnije se to dogodilo, 2017. ali opet režirano i precizno, uoči izricanja pravomoćne presude ključnom procesu u Hagu, dakle šestorici Hrvata iz Bosne i Hercegovine. Da tu ne bi bilo neke naknadne zadrške, dakle to je doneseno približno mjesec dana prije nego je izrečena ta presuda, da ne bi ni trunka neke spornosti buduće ostalo u toj presudi. Dakle, Ustavni sud je donio tu odluku. Zatim, 1997. godina, tada se tek opet na spontanu intervenciju šestiti zastupnika u Hrvatskom saboru, što isto tako debelo dokumentirano i postoji iskazi još živi, dakle, akteri, tada se tek iz Ustava Republike Hrvatske, dakle, 1997. godine, briše članak da je Hrvatska dio SFRJ. Dakle, tek 1997. godine po Ustavu Republike Hrvatske, Republika Hrvatska priznata međunarodno 1992. godine, dakle, briše se članak da Hrvatska više nije dio SFRJ. I to se dogodilo neplanski, dakle, na temelju spontane reakcije nekih saborskih zastupnika. Nadalje, proces se razvio, dakle, jedan od predsjednika Republike Hrvatske, Stjepan Mesić, dakle, bio je dokazan i krivokletnik pred Haškim sudom protiv Republike Hrvatske. Njegov nasljednik Ivo Josipović, da nalazimo detalje, dakle, bio je špijun za državu Srbiju i državne povjerljive podatke dostavljao je veleposlaniku Republike Srbije u Republici Hrvatskoj. Sve je to, dakle, javno dostupno, javno objavljeno, bez reakcija, dakle, korumpiranih, pacificiranih hrvatskih obrambenih mehanizama o sigurnosnom sustava do svih onih institucija koje bi po službenoj dužnosti trebale reagirati. Vrhunac je ono što možemo gledati, jel, zadnjih nekoliko godina, a koje simbolizira sadašnji predsjednik, četnik, dakle, Vučić. On je 1991. dakle, oružjem kao obični vojnik pucao u Hrvatsku. Ovo što danas radi, dakle, ovo što danas radi, puno je gore pucanje u Hrvatsku. 1991. godine i mi smo braneći se pucali na njega. A što se danas događa? Dakle, danas se čelne vlasti u Hrvatskoj već nekoliko godina grle i ljube, dakle, sa Vučićem, koji je nedavno, dakle, bio u Drvaru i čuli ste što je govorio. Dakle, sada drugim sredstvima se osvaja prostor sa opet konačnim idealnim srbijanskim imperialističkim ciljem, a to je, dakle, Virovitica Karlobar. Dakle, Drvar, znadete gdje se nalazi, neću ovdje, dakle, govoriti, a ima ovdje dovoljno generala i vojno educiranih osoba, pa kad se pogledali karte običnom pameću, vidi se koje je strateško, dakle, značenje tog hrvatskog trbuha i što se sve iz njega može u ovoj svjetskoj globalnoj krizi, sučeljavanju koje simboliziraju Rusija i Rusija i Sjedinjene Američke Države, dakle, što se sve može, dakle, sa toga prostora, sa resursima koji se tamo nalaze učiniti.
Dakle, to su tri aktera, nas prvenstveno treba zanimati ovaj treći, koji je potpuno pacificiran u svemu, uključujući dakle, i ovome o čemu govorim, to znači naše institucije, dakle, nisu u stanju reagirati. Druga je priča o tome zašto je tako, dakle, da su one bile infiltrirane već uoči izbora 90. itd., neću vas s time zamarati, ali dakle, koje je rješenje problema i s čime sada raspolažem? Ako pogledamo dakle, političku razinu, jasno je iz ovoga grljenja i ljubljenja i bratskog dolaska Vučića, dakle u Zagreb, pod kapom dakle, nekakvih, nazovimo, evropskih, a zapravo određenih osvajačkih, imperialnih, geopolitičkih itd. interesa. Dakle, to je potpuna politička kapitulacija i tu ne možemo ništa očekivati. Represivna tijela su, dakle, a to znači od sigurnosnih službi, DORH-a, dakle DORH-a i zatim sudova, dakle isto su tako kapitulirali, ja bih ovdje sada mogao nabrajati nekoliko stotina procesa koji se vode i već su završeni pred hrvatskim sudovima, zadnji je nedavno prvostupanjski završen u Rijeci suđenjem Juri Šimiću za navodni zločin u Bjelovaru 91. godine. Dakle, to je bolno, s time da su korišteni svi mehanizmi da se čestiti ljudi, a to je većina, dakle većina u pravosudnom sustavu, dakle je čestita, a da ne govorim u policiji. Međutim, znade se na koji način se to blokira egzistencijalnim i drugim ucjenama. Kad se radi o znanju, dakle Ministarstvo kulture odavno je kapituliralo, dakle nikada, ako gledamo institucije od 91. dakle nikada u kulturnim i znanstvenim medijskim institucijama nije zapuhao ni blagi vjetrić hrvatstva i demokracije. I možemo danas svjedočiti dakle, o pravoj katastrofi produkcije koju mi plaćamo kulturološki i znanstveno. Dakle, što nam je preostalo? Evo, svjedoči ovaj naš današnji skup i ova vaša svijest, dakle, preostalo je civilno društvo. Preostala je civilna inicijativa koja je legitimna, legalna i predstavlja zapravo jednu od nevjerojatnih poluga moći. Jer civilno društvo može zadirati u javni i u privatni sektor, ima širok prostor djelovanja i može biti najučinkovitije i najbrže. Što na neki način svjedoči, rekao bih, po broju, po financijskoj i bilo kojoj drugoj mjerljivoj stvarnoj snazi, dakle udruga, opet je zanimljivo, hrvatskih branitelja iz Zagreba koji su branili Vukovar. Dakle, to je minorna udruga po broju pripadnika koji operativno u tome sudjeluju, da ne govorim po financijskim sredstvima itd., ali ona je silno vrijednosno moćna i kao što vidite već drugu godinu, a to ste vi sve poznali, dakle već drugu godinu nosi sav ovaj teret na sebi. Međutim, događa se nešto drugo što bi trebalo javiti i s time ću završiti, da vam na to skrenete pozornost i da to poduprete na sve moguće načine, a to je da ipak postoji i postojalo je dragovoljaca koji su stjecajem okolnosti postali i generali, dakle intelektualaca, sveučilišnih profesora i znanstvenika, koji nisu kapitulirali za razliku od većine njihovih kolega. Zbog toga vas obavještavam, jel, da ta skupina koja je za sada na razini dakle, građanske inicijative pokrenut će institucijske mehanizme prema jednom od države i naroda koji je veoma bliza Hrvatskoj, a to je izraelski model, dakle i na akademskoj razini i na drugoj, ustrojit će se u okviru civilnog društva, dakle institucije koje će na sve načine prema izraelskom modelu rješavati ova pitanja u Hrvatskoj, a mislim da se s time dovoljno upoznati dakle, na koji način se to događa u Izraelu. I to će biti, rekao bih, dugoročno ishodište teških, mukotrpnih, procesualnih, dakle usporenih jer drugačije ne ide, promjena u okupiranim hrvatskim državnim institucijama, dakle u kojima caruju na ključnim čvorišnim mjestima veleizdajnici, a naveo sam neke točke da ne bismo to vezali za bilo koju političku opciju, jer pozadina koju će i objasniti ova institucija, dakle, do tančina, na znanstvenoj drugoj razini, dakle, okupirana su sva ključna mjesta i onda je u jednom, dakle, tom specijalnom ratu blokiran cijeli hrvatski sustav i mnogi čestiti ljudi u tome
u tome sustavu. I kad oni to prepoznaju, ja sam uvjeren da se i u represivnom sustavu, to znači i u DORH-u, pravosuđu, jel, koje je najviše pacificirao jedan od glavnih veleizdajnika, to je bio nekada čelni čovjek, gospodin Bajić, dakle koliko zla je on napravio, to ćete isto moći također saznati, od jedna od ključnih osoba. Ali dakle, ta institucija će početi na jedan stručan način, dakle i ovaj generalski, dakle vojnički, ali i znanstveni, intelektualni, rješavati ove hrvatske probleme i na neki način rasteretiti, evo, ovu, dakle, minornu po realnoj moći, ali veličanstvenu i prekrasnu, dakle, udrugu koja, evo, već drugu godinu nas ovdje okuplja. Evo, pozivam vas da to prepoznate i zapravo opet kao 91. stvar obrane hrvatske budućnosti pala je na pleća, dakle, možemo reći hrvatskih građana dobre volje, koji su svoju volju, podsjećam vas, iskazali najbolje 19. svibnja 91. na referendumu, kad je preko 85% onih sa pravom glasa izašlo i u ona dramatična vremena, kad bi se gledalo ko je to sve glasao, dakle, i bili bi teško, svi marginalizirani kao što su bili do tada, dakle, od tih 85%, preko 94% glasalo je za samostalnu i suverenu Republiku Hrvatsku kao opće dobro hrvatske budućnosti. Hoće li ta referendumska odluka zaživjeti u Hrvatskoj, ovisi o svima nama. Hvala lijepa na pozornosti.